svjedočeći sve izraženijim posljedicama koje klimatske promjene nose sa sobom. Svakoga dana sve smo svjesni važnosti klimatski i energetski odgovornog i održivog razvoja naših gradova. Europska je unija putem Europskog klimatskog pakta i Europskog zelenog plana postavila krajnji cilj da Europa u periodu do 2050. godine postane prvi klimatski neutralan kontinent. Dok ciljevi europske energetske politike iz godine u godinu postaju sve ambiciozniji, a porast cijena energenata sve izraženiji, potreba za povećanjem količina energije proizvedene iz obnovljivih izvora u našim gradovima postaje sve izraženija. Projekt Balkan Solar Roofs naglašava činjenicu da se energetska tranzicija velikim dijelom događa na lokalnoj razini, takozvano na kućnom pragu, odnosno na razini gradova, koji imaju ključnu ulogu u borbi protiv klimatskih promjena. Prijeku potrebu za lokalno, iz obnovljivih izvora energije proizvedenom energijom, grad Poreč prepoznao je još 2015. godine, kada je na 8 objekata javne namjene postavio fotonaponske elektrane, ukupne nazivne snage 100 kW, te trend solarizacije u javnom sektoru nastavlja upravo postavljajući 9. fotonaponsku elektranu na objektu Doma za starije i nemoćne osobe, čime ukupno instalirani kapacitet na području grada doseže brojku od 160 kW. Istovremeno, Europska unija prepoznaje i ogroman potencijal koji leži u osnaživanju građana kao aktivnih sudionika kako u procesu energetske tranzicije, tako i na energetskom tržištu. Kontinuiranom solarizacijom krovova javne namjene, grad Poreč već dugi niz godina direktno potiče implementaciju obnovljivih izvora energije na svom području. Otvaranjem sunčanog ureda grada Poreča, grad Poreč je svojim građanima osigurao mjesto na kojem mogu za njih potpuno besplatno dobiti tehničku podršku te odgovore na sva pitanja vezano uz postavljanje vlastite sunčane elektrane u svom domu. Istovremeno, kroz edukativne aktivnosti sunčanog ureda, građani se educiraju o pojmovima energetskih zajednica i građanske energije, te se kao takvi pripremaju da postanu aktivni sudionici na energetskom tržištu. Grad Poreč je grad koji svoju budućnost vidi kao zeleni, pametan, energetski i klimatski održiv grad, grad po mjeri svih svojih građana. To je jedino moguće postignuti ako surađujemo skupa s našim građanima i olakšamo im, kao posrednik, energetsku tranziciju, naravno na lokalnoj razini. To ćemo nastaviti i u budućnosti kako bi tranzicija bila pravedna i uključiva. I zato želimo grad zelen, održiv, sigurne budućnosti. Projekt Balkan Solar Roofs financiran je u sklopu Europske klimatske inicijative Njemačkog saveznog ministarstva za ekonomska pitanja i klimatske mjere.